svima. U ovom dodatku, četvrtom dijelu projekta Bankovni račun, pokazat ćemo kako upotrebom biblioteke i OMANIP možemo manipulirati nekakvim realnim vrijednostima kod ispisa podataka. U četvrtom dijelu projekta, dakle, razbili smo dijelove programa koji ograničavaju unos brojeva računa stanja, računa i kamatne stope, te smo nakon toga izvršili nekakav ispis plana štednje, ali taj ispis je bio dosta nepregledan, nečitljiv, pa evo na zahtjev nekolicine vas sam odlučio pokazati i ovaj dio koji je vezan za formatiranje ispisa. Malo ćemo proskrolati do dijela gdje smo radili ispis za prvi račun. Tu sam sad malo preuredio onaj ispis, pa sam dodao i dodatne nekakve poruke, plan štednje za račun broj taj i taj, te nakon toga dodatak godina, mjesec, početno i konačno stanje. Dakle, to je red koji se ispisuje prije while petlje, a unutar while petlje, dakle, isti proračuni, uz dodatak nekakve tri nove naredbe. Prva od njih je set duplo V, dakle set width, ili namjesti širinu ispisa. Broj 6, dakle, odnosi se na širinu godine, odnosno u idućoj naredbi mjeseca. I, dakle, bit će kod ispisa, bez obzira što će ovdje nama biti jedna, odnosno dvije znamenke potrebne, ispisat će se u 6 znamenki. Iduće je, dakle, postavljanje preciznosti sa set precision ovih double variabli koje imamo, početno i konačno stanje. 2 znači preciznost na 2 inače značajna mjesta. Ako stavite ovdje fixed ovaj operator, onda imamo, dakle, da će to biti 2 decimalna mjesta, a ne 2 značajna mjesta. Prema tome, uz uključivanje ovog dodatka možemo namjestiti točan broj decimala koji će se ispisati u nekom realnom broju. I dalje set width, dakle, ovdje imamo 14 iz razloga što je veličina ovih tu stringova malo veća, dakle 14. Razmaci se, dakle, također mogu namjestiti da ispis izgleda malo ljepše. I evo da vidite primjer kako to izgleda. Broj prvog računa i, recimo, nekako stanje, kamatna stopa, drugi račun, njegovo stanje, kamatna stopa, period štednje, recimo, 2 godine, automatska uplata, recimo, 50 kuna. I tu smo sad dobili zaista tablicu, malo ćemo scrollat gore. Plan štednje za račun broj 23461, dakle, dodana je sigurnosna znamenka i tu vidite da je ovaj ispis poravnat, dakle, imamo efekt tablice u ovoj konzoli. Početno i konačno stanje, dakle, svi brojevi su ispisani sa 2 decimale, tako da imate kao prikaz valute. Isto tako ponovljeno i za drugi račun. Dakle, mjeseci se ispravno ispisuju, druga godina i ovdje je svaki put resetiran nakon što pređemo u novu godinu mjesec na brojanje od početka. Samo napomena, ova naredba ili funkcija set duplo V morate ju staviti prilikom svakog ispisa za pojedinu varijablu ili nekakav izraz. A ovaj set precision je dovoljno staviti samo jedanput i vrijedit će, dakle, do kraja vašeg programa ili do idućeg mjesta kad ćete promijeniti ovu preciznost. Evo, toliko u ovom kratkom dodatku. Lijepi pozdrav!